1993. godine u zapadnom dijelu Mostara tadašnja vlast ulice je nazvala po fašističkim vođama i nekadašnjim ministrima NDH. To su ulice Mile Budaka, Jure Francetića, Ante Vokića, Mladena Lorkovića i Đure Spuževića. 2012. godine Federalni parlament Bosne i Hercegovine usvojio inicijativu za promjenu imena ulica koje imaju fašističke konotacije. Mostar je grad u kojem izbori nisu održani od 2008. godine. Inicijativu o promjeni naziva ulica pokrenuli su aktivisti Ivan Šušnjar i Vuk Bačanović, koji ističu kako je besmisleno da se nakon više od 20 godina ovi nazivi ne mijenjaju. Nervira me samo postojanje takvih ulica. To je prostor u kojem ja živim i gdje se krećem i jednostavno ne želim da odiše taj grad koji je centar Hercegovine tim imenima. To je sramota da grad koji se kandidirao za Europsku prijestolnicu kulture ove godine, da ima te ulice u sebi. Sam onaj koji je to predložio, a nije istovremeno napravio projekt uklanjanja tih imena, je to glupo predložio. Navode kako je ovim nazivima ulica besmislena kandidatura Mostara za Europsku prijestolnicu kulture. Kazali su da vladajuće stranke u Mostaru krivicu za ovaj propust pripisuju nepostojanju gradskog vijeća. Gradske vlasti koje su blokirane i svih stranaka kažu nema gradskog vijeća, pa mi to ne možemo uraditi zbog ovog i zbog onog. Ja se pitam zašto oni nisu svi skupa, sve stranke koje imaju, od HDZ, SDA, SDP i sve druge koje su zastupljene u kantonu, zašto one nisu zvanično još uvijek podržale ovu peticiju. Dakle, mislim da su trebali biti puno glasniji i stati iza ovoga puno glasniji. Dakle, samo javnim pritiskom, jednim jačim pritiskom će se to i uraditi. Nezadovoljstvo zbog postojanja ovog problema izrazili su mnogi građani ovog grada, ali i šire, među kojima i nekadašnji učesnik Narodno-oslobodilačkog rata Ibrahim Erdan. Na ovogodišnjem obilježavanju 14. februara, dana oslobođenja Mostara od fašizma, na svojoj tabli uvrstio je imena navedenih zločinaca, čime je htio ukazati na ovaj propust vlasti. 1.2.42. godine ubijeno 65 đaka i 3 profesora u gimnaziju na jednu. Evo i ovdje. A ko je to bio? Evo i. Evo i. Evo i. I danas ovi nose ulice u zapadnom Mostaru. Podršku za provođenje inicijative pružio i mostarski novinar, historičar i publicista Šemsudin Serdarević. On je rekao da ovi sporni nazivi ulica pogoduju nadležnima u gradu, te kako zbog toga još uvijek nisu promijenjeni. Ako međunarodna zajednica, koju predstavlja INSKO, ne ulaže napore da u ovom smislu nešto promijeni, onda nam je sasvim jasno da smo mi ostavljeni, prepušteni ovim strankama. Kako izaći iz ovog? Pa jednostavno, ali vrlo komplikovano u suštini. Mijenjati ljude za koje građani glasaju. Dvojac koji je zaslužan za pokretanje inicijative kaže kako očekuju da će dobiti podršku od visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Valentina Incka. Nadaju se da će to rezultirati promjenama naziva ulica. Dodaju kako je njihov prijedlog da je jedna od najdužih ulica u Mostaru, koja trenutno nosi naziv ulica Mile Budaka, treba nositi naziv ulica Alekse Šantića.